Hvala lijepa, dobro jutro. Evo, uoči 32. godišnjice osnivanja Hrvatske demokratske zajednice, vodstvo Hrvatske demokratske zajednice došlo je ovdje na grob prvog hrvatskog predsjednika, doktora Franje Tuđmana i utemeljitelja HDZ-a prije 32 godine, iskazati poštovanje prema državniku, vizionaru, čovjeku koji je doveo Hrvatsku do slobode, do samostalnosti, do neovisnosti, uz plebiscitarnu potporu hrvatskoga naroda i uz hrabrost i odvažnost hrvatskih branitelja. I danas, 32 godine kasnije, Hrvatska demokratska zajednica je najsnažnija politička snaga u Republici Hrvatskoj, u Hrvatskoj u kojoj smo riješili sve temeljne nacionalne ciljeve i slobodu, i demokraciju, i zaštitu ljudskih i manjinskih prava, izgradili institucije i sada je u četvrtom desetljeću naše samostalnosti cilj gospodarstvo, demografska revitalizacija, socijalna uključenost, praćenje ključnih globalnih procesa i četvrte industrijske revolucije, ali jednako tako i zelene transformacije i digitalne transformacije. Stoga smo zahvalni i prvom predsjedniku i svim našim članicama i članovima za doprinos Republici Hrvatskoj proteklih 32 godine. Hvala. Pitali se vaše kolege, zbog čega ne dajete izjavu? Stalno sam pred medijima. Hvala vam. Hvala. Živjeli. A nešto da prije 15 minuta dogovorio. Nije to. Sam dogovorio. Ne znam kako se dogovorio. Zavisi kako se dogovorio.